Dobrodošli u podcast s Mimi u dva, gdje razgovaramo s inspirativnim ljudima koji su shvatili i manifestiraju svoju životnu svrhu. Kroz razgovor s njima dobivamo dublje uvide, razotkrivamo tajne njihovog uspjeha i razmatramo praktične savjete primjenjive u svakodnevnom životu. Dobar dan i dobrodošli u epizodu 2 podcasta sa Mimi u 2. Moj gost danas je Anita Luis, duhovna učiteljica i stjeliteljica i učiteljica osobnog razvoja, kao i osnivač Akademije osobnog razvoja. Pa, zdravo Anita! Zdravo mi mi Bog i hvala ti puno što si me pozvala. dobar dan svima vama i mi mi želim ti sve najbolje u podcastima. Zaista odlična si u tome. Evo zaista. Hvala. Tako da budem podijelit ću i na svojem YouTube kanalu tvoj podcast. Neka ga gleda što više ljudi. Um... Pa eto, a sada bi se... da i sada bi baš zamolila tebe da u suštini opišeš svoj život u kratkim crtama uključujući i svoje najvažnije događaje u životu mm. uh -huh. hvala ti uh, pa ovako što da kažem u kratkim crtama um, u kratkim crtama mogla bih reći da <laughs> su mi mnogi rekli da bi zapravo trebalo napisati knjige o svom životu <laughs> E, pa eto ja sam zapravo um, rođena u hrvatskoj u malom gradiću ozlju i moja želja e, pogotovo u vrijeme dok sam išla u srednju školu u karlovac onako karlovac je grad na četiri rijeke velika želja mi je bila da, da vidim više sunca više neba i topline i sanjarila sam o tome da sam negdje pored vode pored mora gdje se vidi plavo nebo gdje je uvijek toplo jer Karlovac je baš poznat i po tim nizinama i po tim maglama i onako mjesecima nekako kao ne vidiš sunce tako je to bilo prije dok je bilo hladnije sad se klima stvarno i promijenila no to je nešto što je baš značajno za moj život da sam prije četiri godine se odselila na kanarske otoke i živim na tenerifama e, i to je nešto što sam to tako željela dugo dugo godina i pripremala dugo vremena jedna od mojih velikih manifestacija koja je zahtijevala silne promjene i osobni razvoj jer u međuvremenu da bi ovo sve bilo moguće Postala sam e, duhovni učitelj na onaj način na koji sam htjela. Završila mnoge škole i tečajeve. E, motiv je bio općenito moj život, moje djetinstvo. E, moj otac je otišao rano s ovoga svijeta kad sam imala 13 godina. E, obiteljska situacija uvijek bila komplicirana. E, razvela sam se vrlo rano pa sam se bila ponovno udala. I tako imala sam, ajmo reći, dva braka, dvije veze po deset godina, majka sam i mnogo toga u mom životu što me jednostavno guralo u sve veće i veće izazove koje je trebalo riješiti da bi uopće ono što se kaže voda do grla dođe, da bi uopće mogu preživjeti, da bi uopće mogu ići dalje. E, u konačnici, evo, ta to preseljenje na, na Tenerife je bilo rezultat sveg tog rada, dugogodišnjeg osobnog razvoja, a, rada sa ljudima, promijenila sam svoju profesiju, e, inače završila sam ekonomiju, radila sam kao voditelj financija, a sada, znači, totalno nešto drugo osobni razvoj, a, energetski rad, energetsko iseljivanje. Postala sam poduzetnica između ostalog. Znači, svi putevi su se otvorili, naravno nisu se preko noći, to je bio rad od više od deset godina, da bih došla u, u neku fazu gdje bih rekla moje sve, ali sve želje su ostvarene. Ono doslovno eh, odnosi posloženi, eh, ozdravila sam, dakle, by the way, naravno sav onaj stres prvih 30 godina uzrokovao je da sam se osjećala kao... Evo, doslovno kao baka od 80 i tako mi je bilo i tijelo. Moje tijelo je bilo puno bolesti, alergija, doslovno slomljeno, ono, kroničnih bolesti. Tako da sve to od 30. do 40., danas imamo 43., malo pomalo mojim radom, učenjem... Uh, posvećivanjem dakle, svemu ovome duhovnosti, osobnom razvoju, alternativnoj psihologiji, konvencionalnoj psihologiji, medicini, alternativnoj svemu. Dakle, sve to je uh, uzrokovalo jednu totalnu transformaciju na svim razinama. Znači, financije koje su mi bile očajne, su stabilne uvijek ima više nego dovoljno novca to je moja jedna od omiljenih afirmacija uvijek imate više nego dovoljno novca uvijek imamo više nego dovoljno novca uvijek imamo više nego dovoljno vremena uvijek imamo više nego dovoljno energije dakle sve je to postalo istina znači i zdravlje i odnosi i ljubav i partnerstvo i moje divno dijete i uh, dijete već velik <laughs> i, i posao apsolutno sve i mislim da je nešto najljepše raditi posao iz duše, baš ovako kako sada radim. Tako da, eto, mi mi bilo je malo duže, ali teško je sve svesti u, u tri rečenice. Pa je, ovaj, ali zaista je to i kunst, nekako ono, izabrati neke najvažnije ovaj, tačke i onda nekako ih da, napraviti neki prioritet i reći to o sebi. Zato što naravno ovaj, svako može nekako pročitati dosta o tebi i u medijima i kroz svoje programe. I, ali de, kako ti sebe vidiš, ti je možda malo nekad ja. ono ili drugačije. <laughs> Zato mi je interesantno da. da. ljudi sami sebe predstave. Ja sebe vidim zaista kao, kao nekoga koji je, ono što bi se rekao, postao leptir iz one čahurice. I Znaš kako se sad vidim? Kao osoba koja je izašla iz čahure, međutim, sad imam jako puno za letjeti jer sam si stavila ispred sebe, znači u trenutku kad sam rekla da su mi sve želje ostvarene, stavila sam novih i novih i novih izazova, želja, ciljeva. Znači u jednom trenutku kad sam došla na tu čistinu i prodisala, vrlo brzo mi je bilo zapravo dosadno i rekla sam, ne, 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 ja hoću još ovo i ovo i ovo. I sad, kao da vidim jednu beskonačnost koju mogu letjeti i jedan, jedan novi život koji me čeka u sljedećih 10, 20 i više godina. Ok. Uh... E, šta je, spomenula se zaista ono dosta stvari i šta te navelo na taj lični razvoj, hajmo tako reći, ali šta je po tebi najvažnije za ostvarivanje ličnog razvoja i prevažilazenje izazova koje većina možda slušatelja ima u životu mm -hmm. prvo i najvažnije stvarno je, je donijeti odluku e, znači ja se sjećam tog momenta m, kada sam shvatila da na, naprosto sam shvatila da neću preživjeti doslovno znam da zvuči dramatično, da kažem, ali stvarno osjetila sam da sam došla do točke koju ja nazivam dno. Znači, to je bila uh, točka promjene. Znači, kad udarimo u svoje dno, kada padamo i tonemo i nezadovoljni smo, ako guramo još jedan dan i guramo još jedan dan, znači idemo još dublje i još više tonemo. Dok ne dođemo do svog nekog dna, dakle svaki čovjek ima svoje neko dno i od tog dna nema dolje ima samo gore jer u tom e, momentu se pojavljuju pitanja dakle što trebam promijeniti želja ja želim promijeniti i što je najbitnije odlučnost želim promijeniti tako da svima bih rekla da budite željni znanja promjene postavljajte pitanja jer će vam dolaziti odgovori i najvažnije ta namjera i posvećenost sebi ja ću napraviti sve za promjenu kad imate to onako baš moćno napravit ću sve za promjenu onda, onda je to tako je to onda je promjena neminovna i mislim da danas u sve alate, u sve ove, uh, u sve učitelje, u sve knjige, YouTube vide, to se može napraviti stvarno lako. Mm -hmm. Rekla ste da, se, da je na, namjera jedna od najvažnijih definitivno za taj preokret, za tu transformaciju, ali kako si ti došla do toga da je namjera jako bitna? Naravno, nas o mm -hmm. tome niko ne uči, ali pa, kako je tebi to došlo da tako ovaj, da ti je to pokrenulo neku transformaciju? Znaš šta, u onom trenutku kad sam ju donijela, tu odluku i tu namjeru i postavila ta silna pitanja o tome što ne valja s mojim životom, i ne što ne valja s mojim životom, nego što ja krivo vidim, ja sam to Znaš. tako postavila. Jer je ispalo sve dobro radim, a rezultati su pogrešni, a rezultati su onakvi kakve ne želim, a sve radim onako kako su me učili. Nekako sad podsjetim knjige Nila Donalda Volša, koji je upravo rekao: znaš šta rekao sam? I sad, sad je gotovo ili ću otići s ovog svijeta ili Bože pomozim i reci što ja krivo radim. Radim sve kako su me učili. Dakle, radim ispravno, bar kako mislim da je ispravno. A na kraju ispada to nije ispravno. I zaista na kraju ispada ja sam u jednom trenutku rekla, svijet svijete totalno opačke od onoga što su našu, nas učili. Ali doslovno sve je na opačke. Kao da sve zarotirano za 180 stupnjeva. A, dakle, to su ta pitanja. Kad postavljate pitanja dobivate znanje. Želite učiti, ponovo se otvarate za učenje. A stvarno znanje je moć. U mom konkretnom slučaju, slučaju to su bili a, razno razni učitelji. Psiholozi i alternativni psiholozi. I bioterapeuti. Dvije godine sam kasnije otišla u ljubljanu u školu za bioterapeute tamo je bilo mnogo učitelja dakle tu su bile mnoge knjige tečajevi seminari znači bila sam podržana tim e, informacijama koje su mi dolazile u život znači informacije stvarno jesu moć znanje je moć jer to je svjesnost zapravo tako dakle, da svjesnost mi je rasla da tako kažem brzinom munje i kada skužite da kad sam ja shvatila da uh, mi svaka informacija donosi bolji život, bolji život, bolji život, počinje se čovjek zaljubljivati u život, imaš sve više snage, sve više elana, ne želiš prestati jer ti je sve bolje. I jer zapravo tek otkri, otkrivaš kao da se rađaš. Ono imaš 30 godina ili koliko god da imate, nije, nije kasno ni sa 70, uh, ni sa 80. Dakle, imala sam neke klijente sa 80. Uh, dobije znanje, ima, imaš osjećaj kao da si se ponovo rodio. Na jedan put je novi dan i život ima drugačije boje, da tako kažem, drugačiji osjećaj. E, I ta posvećenost, ta namjera, e, tad nisam ni znala da se to zove namjera, ali to je bilo odlučnost. Ja više ovako neću. Prvo je bilo taj kontrast. Ja više ovako neću. Znači, ja ću napraviti sve za ono što hoću da vidim što zapravo trebam kako da se iscijelim, kako da se pomaknem kako da prestane ta agonija I, i upravo znači taj kontrast je dao tu snagu da ostaneš posvećen na primjer radila sam vježbe disanja evo recimo vježbe disanja vježbe, vježbe prisutnosti meditacije svakodnevno i ponekad je bilo pa ne mogu to stići, znači ono, radiš cijeli dan do četiri, pokupiš sina iš vrtića ili škole napraviš nešto za jelo moraš ga možda negdje odvesti ili ne, imaš neku obavezu nekad su bile sjednice do kasno, sjećam se jednu, jedne situacije stvarno onako jako iscrpljena došla sam kući u 11 na večer smo imali sjednice pred novu godinu za donošenje proračuna za iduću godinu dakle radila sam cijele dane i onako padam s nogu, 11 na večer je, ja kažem ne, ne, ja ću sad napraviti svoje disanje. Znači, znači ja ću sad napraviti svoju vježbu, svoje disanje, svoju meditaciju. E, e sjećam se kad mi je muž došao u sobu i rekao, ti si luda. Doslovno mi je rekao. I ja sam si mislila, da, jer zapravo ovo je to što me drži na životu. Ovo je to što znam da je moj ispravan smjer. To je ta odlučnost, posvećenost. Kad, kad se svijet ruši, ti ćeš ići svojim putem. Da ti svi kažu ne, ti ćeš znat koje je tvoje da. Jednostavno dođeš do te točke da imaš beskrenu moć i da ideš svojim putem. Da, da razumijem. Jer to sam i, i sama iskusila kad zaista ono, nekako ljudi te i, i, podržavaju i ne podržavaju. Ima dosta ljudi koji te nekako i krivo shvataju, ali ti nekako ono, ideš tim putem i što si rekla, koliko sam shvatila, u biti to i jeste akumulacija nekog znanja koja ti onda u nekom momentu klikne i onda ah. u biti onaj, ono, nekako nastaviš dalje. -ne? Tako je. Tako je. E, zato što kad krenete u osobni razvoj, e, stvari su sve ljepše i sve lakše. I naravno da ono što, primjer, ako ti, ak ti se sviđa neki kolač, hoćeš još tog kolača i to je to. Tako da super, motivacija ti dolazi sama u konačnici. Da, da. Reci mi, e, sad baviš između ostalog i duhovnim radom. Zašto je to za tebe važno? Da, mislim da je to stvarno temelj. E, kada, bi svi, kada, bi svi, ljudi znali zašto su uopće na ovoj planeti Zemlji, tko su uopće, što je uopće život. Znači, to su neka pitanja koja sam si ja zaista postavljala još kao dijete, kao djevojčica. Pa šta je ovo? Šta je ovo? Znači, stalo mi je to bilo u glavi. E, šta ovdje radim? Šta šta ovo ovaj svijet? E, I sjećam se kad je moj sin meni postavljao ta pitanja, mislim da ima možda pet godina. Mama, šta je ovo? <laughs> Zašto mi ovdje živimo? <laughs> šta je život? E, mislim da, eto, kad, kad stvarno znamo tko smo, mi to zovemo duhovnost i sve više to prelazi i u znanost, da smo stvarno jedna vječna energija, koja je u konstantnoj ekspanziji dakle u razvoju znači mi smo samo u procesima učenja i ekspanzije da bi u stvari u ovakvom svijetu iluzije otkrili tko smo ustvari e, i to je svrha jel nadići te, tu neke ono što naš um smatra velike prepreke koje zapravo uopće nisu velike prepreke i puno puta znamo kad stvari riješimo pa to nije bilo tako veliko kako se činilo, jel? I pa nisam se trebala zato tako sekirat, nisam se trebala tako stresirati, ni brinuti, ni strahovat. Pa viš lakše je nego što misliš. Zapravo kad krenemo sve se počne otpetljavati i naša namjera se počinje ostvarivati da nešto riješimo. Najgore trošenje energije i najgore muka je dok guramo stvari po tepih. Onda to brdo do tak smeća da kažem smeća znači to brdo raste i stalno znamo da je tu nešto krivo stalno znamo da nešto izbjegavamo ili stalno znamo da lažemo sebi ili da moramo nešto promijeniti a, a mislimo da nismo spremni guramo po tepih i ta napetost raste i non stop ta obaveza da ta kažem raste i trošiti energiju, kraditi energiju i život ti stalno ide hajmo reći ono, sa strane krivim smjerovima dok ne uhvati pravu rutu tako da u stvari krenuti na pravi put i put duhovnosti i osobnog razvoja je nešto izvrsno. Mislim da bi svaka osoba u, nek, u, u, u nekom trenutku u svom životu se trebala zapitati tko je, koja je zapravo svrha njegovog njezinog života, jer, um, jer to na kraju daje ogromnu snagu. Kad shvatimo tko smo, ja nekad napravim meditaciju da ljudi osjete tko su, da dobiju taj uvid da su dio ovog svemira i dio sile koja stvara svjetove, stvara naše tijelo, životinje, biljke, sve. Mm. E, to daje jednu dodatnu snagu, dodatnu utjehu, oslonac, oslonac u duši, ja to zovem. Da. Tako da te ne odnese um da. uvijek u iste stresove i uvijek u iste strahove. Definitivno. Ja sam zaista kroz kontakt sa tobom, toliko toga ono, naučila, i, ali me sad interesuje šta je po tebi potrebno da počneš vjerovati u sebe? Mm. Ti dosta pričaš o tome u svojim i seminarima, i predavanjima, radionicama i zaista je jako, jako bitno, ali kako bi ti sada rekla, na primjer, našim slušajcima, odnosno šta je bilo potrebno tebi da počneš da vjeruješ u sebe? Mm. Pa recimo, duhovnost u smislu kada sam počela osjećati da sam nešto više više od te svakodnevice da sam nešto više od rutine da postoji neka svrha jer kao za neke ljude život je besmislen ja sam žrtva stvari se nasumično događaju ne mogu ništa protiv toga nemoćna sam onako sve izgleda besmisleno e, i upravo otvaranje svijesti nije samo um, ja ono što, što ljudima prenesem do čega sam sama došla je nije da samo čitam nije da samo upijam informacije nego želim iskusiti osjetiti to iskustvo da ja stvarno jesam nešto više od tih rutina, od ovog tijela, od briga, od svakodnevice, od sitnih radosti, pa ljudi kažu pa sve što, što je dobro, brzo prođe, kratko traje, pa život je težak, pa bla bla bla. Dakle, a kad stvarno osjetiš, to, to uopće nije istina, da si nešto puno više, kad osjetiš tu svoju jednu duboku unutarnju moć i stvarno spoj sa nečim što zovemo viša sila ili više ja, ili univerzum ili neki ljudi to zovu bog ili kako god uh, onda shvatiš pa ja ustvari imam moć ja mogu promijeniti nešto ovo sve skupa nije besmisleno ja imam svoju smisao i svoju svrhu i to ti daje jedan, jedan dodatni elan uh, dodatnu moć da se promijeniš da promijeniš što god hoćeš u svom životu ljudi nisu zadovoljni poslom pa ne mogu naći bolji posao Pričaju si priče, ne mogu naći bolji posao. Dok pričaš tu priču, ne možeš naći bolji posao, ne možeš naći bolji posao. A nećeš po meni početi tražiti i sigurno ga nećeš naći. Jer jako je rijetko da baš novi posao dođe tebi pokucati na vrata. Isto tako, ne mogu iz ove veze van, ne mogu iz ovo kredita van, ne mogu iz ove zapetljancije van. A mi mi sama, znaš, vidjeli smo ljude koji su izašli, a i mi smo svjedoci, izašli iz pod navodnicima nemogućih. Da, iz dugova, iz kredita, iz loših brakova, iz poslova koje ne valjaju. Znači, i nije da se to treba napraviti, možda se ljudi boje rezova, kao ja ću sad samo dati otkaz i šta ću onda jest travu na cesti. Nije do toga. Sve se dešava prirodno, postepeno, kako osjetiš iznutra, jer se najprije pripremaš. Iznutra se pripremaš, stvaraš svoje emocionalne mišiće povjerenje u sebe, i tako počinješ vjerovati da ti to možeš. Znači nije to odluka iz uma, promijenit ću. Nije odluka iz uma da ću otkaz. Nije odluka iz uma prekinut ću neku vezu. Dakle, to nisu odluke iz uma. Jer dok donosimo odluke iz uma, mi zapravo se ne pomičemo jer nema u tijelu snage, nema povjerenja u tijelu. A kad, kad odluka dođe iz, iz svake naše stanice, iz dubine naše duše, iz srca, ti jednostavno znaš i život ti servira, da tako kažem, crveni tepih, sve se za tebe otvara i rješava, ni jedna prepreka ti nije značajna, svaku prepreku ili zaobiđeš ili preskočiš, jer točno znaš kako hodaš da se stvara nova cesta i točno znaš da će sve biti rješeno. Imaš taj osjećaj u srcu. Da, da. da slažem se. Ovaj, zato što sam isto dok sam, naravno kad ideš umom, svijet izgleda drugačije. Drugačije imaš majnce, drugačije sve to izgleda. Međutim, kad onda počneš to znanje koje znaš na kognitivnom nivou, da utjelovljuješ u tijelo, onda je to definitivno neko drugo znanje na nekom drugom, na nekom drugom mm. nivou. je mm. Jesi na to mislila kad si, da, kad si yes. govorila na to? da baš tako jer, jer ti zapravo donosiš važne odluke i stvarno korake krećeš u akciju onda kad se um spoji sa, sa srcem kad imaš u tijelu taj osjećaj i kad ti onako kad, kad imaš dovoljno moći u svom trbuhu jel kad jednostavno ideš ideš pa da ti cijeli svijet kaže nemoj ti znaš svoj put to je toliko divno i toliko zapravo dragocijeno. Kad znaš kut zove... <laughs> da da, ali zahtjeva, zahtjeva, definitivno i hrabrosti i nekih odricanja i, i, i tu vjeru, definitivno vjeru da u kreaciju, u nešto da, da, to ima neku svrhu, da, da je to zaista nešto te nekako treba tako biti. Kako je to kod tebe izgledalo ta vjera u kreaciju? Naravno, vjerujem da je to bio proces, i da se to je. kroz proces najviše uči. Pa je, Baš tako. Da. Ja bih rekla da se to zapravo ne može nikako ni naučiti na onaj način kako ljudi to smatraju. Da bi se naučilo, jel, naučit ću kroz pokušaj da logično shvatim. Naučit ću kroz pokušaj da eto slušam, čitam. To je samo jedan dio učenja koji te priprema. A onda se u konačnici trebaš opustiti i učiti na način da ti stvarno dođe pravo pravca to iskustvo, dakle, dakle da doživiš. Da doživiš to otvaranje svijesti, da doživiš taj osjećaj. Mislim da je to jedna od mojih omiljenih stvari koja, koje donosim u svojim tečajevima u Akademiji osobnog razvoja, općenito u meditacijama. To su zapravo neke da tako kažem, hipnotičke vježbe koje potpuno si budan, potpuno si svjestan i više nego svjestan, onako kako si navikao ili navikla. Znači, ljudi postaju više svjesni, više živi, više osjete, više čuju, više razumiju i dobe taj osjećaj u, u tijelu. Jednostavno, kao kad može ti netko reći, Um, pa znaš, evo, na primjer, pliva se ovako ili skija se ovako, ali dok nemaš taj osjećaj ili na ljuljačci, ljuljaš se ovako, ali dok ti to nisi napravio, ne, ne, znaš, ili šećer ima okus ovakav, a sol ovakav, ali dok nisi, ne probaš, nemaš pojma zapravo. što je šećer, što je solni, plivanje, ljuljanje, skijanje. <laughs> Tačno. Ja sam probala isto dosta praksi, ali definitivno sam ono zaljubljena u tvoje meditati, hipno vježbe jer zaista daju puno više od same te vježbice. Vježbica onako izgleda poprilično uh, laganini i opuštena, ali u suštini zaista do, dolazi se do, do nekako većih uvida i daje skroz neki drugi kvalitet životu ako se redovno radi i ako se zaista tome posveti. Da. Um, sve ovo uh, naravno uh, govori da, da, da je tvoje srce otvoreno, pa reci mi sad interesuje me kada i kako si ti na tome radila, s obzirom da mi što se tiče emocija ne, nismo dobili nikakvo uputstva za upotrebu, svi smo mi na razne načine učili o tome po emocijama, ali jednom najviše ih jeste ljubav. Kako si ti znači radila s tim kako si i kada otvorila svoje srce sigurno to nije bilo u onoj fazi kad si radila u, sa ekonomijom, u biznisu pa reci nam malo nešto o tome da, dakle to je bio taj početak mog osobnog razvoja kada sam se prvi put susrela sa duhovnošću do tada je to za mene bilo onak nešto totalno bez veze logičan sam tip i danas je super to što sam taj logičan tip, zato što, upravo kako si rekla Mimi, vježbice su jako primjenjive, jako su jednostavne, a duboke, tako da stvarno svako može um, doživjeti rješenje nekog svog uh, problema, nekog svog izazova. Um, kako sam ja krenula? Pa jednostavno slušajući, dolazile su mi u ruke razno razne vježbe. Znaš, na primjer, ok, meditiraj. Sjećam se, naišla sam na YouTube kanal jednog duhovnog učitelja koji se zove Mođi m o o j i To je stvarno bilo davno i, i mislila sam si, Bože, ljudi pričaju o tome, da imaju uh, neku kontrolu ili nad svojim umom, da imaju neku prazninu u umu, pa kako oni to postiču, pa, postižu, pa što je to ta prisutnost, ništa, ja to nisam mogla skužiti, o tome sam čitala, ali ono, sve mi je to bilo enigma. Kako uh, imati uh, fok uh, bolji fokus, mirni um, riješiti se možda nekih nesigurnosti, strahova, briga i tako, kao, kako imati veću kontrolu nad sobom, da tako kažem. E, I Mođi je u, jednoj, u, jednom videu, u jednoj turbo jednostavnoj vježbi rekao, evo doslovno ovo, pa samo ćete fino sjesti svaki dan. Ja tako svaki dan sjela. I što ćete raditi? Ništa. E, disat ćete. Diši fino i promatraj. Zatvori oči i promatraj. Ja si mislim, dobro, šta sad promatraj? I kad ti dođe misao, Uh, vidjet ćeš u početku sa svakom misli ćeš negdje krenuti stvarat neku priču neki film i stalno će te nositi misli a ti se ponovo vrati promatram misli prolaze ne znam kako je to spomenuo ako neke ptice na grani nešto pričaju <laughs> dakle misli dolaze odlaze ok moju misli to je njemu prirodno da on misli ali bila je zapravo poanta vježbe nemoj se identificirati s mislima a ljudi, mi jesmo dok ne znamo i mislimo da smo misao i mislimo da su naše, naše misli točne. A, e, I zanimljivo ovdje, to ovo sam puno puta spomenula, A, moj sin je, kako sam ga od ranih e, godina, ranih dana učila, on je zaista, možda je bio star, ja ne znam, ne znam sad da li je 5, 6, 7, tu, e, e, bio je zaista ono mali kad je rekao mama, mene moje misli varaju. <laughs> <laughs> ja sam to sinek skužila tek sa 30 yes. i nešto. <laughs> da, sam to reći. <laughs> uh, dakle, e, i, u biti je bila poanta sjedi i promatraj te misli. I rekao je, gle u jednom trenutku ćeš doći u tu prazninu i bit ćeš bez misli. I znači svaki put kad te misle odnositi se vrati nazad, prodiši. Fokusiraj se i opet promatraj. I opet iz početka, i opet iz početka. Radi to svaki dan, desetak minuta, petnaest minuta. I to sam stvarno radila. I um, vrlo brzo, nakon nekoliko dana, dođeš, neko možda odmah na prvu, nekome treba sedam dana, ali definitivno dođeš u moment da skužiš, da se odvojiš od misli i da skužiš oh my god, ovdje je sad neka praznina, ovdje još nisam bio ili bila, da tako kažem. Mm. Sad u nekom drugom prostoru, a misle su tamo i kao da su nestale ili su totalno prestale um, biti važne. Zapravo ljudi mm. meni kažu u vježbama često, nema ih, kao nema misli. A zapravo je zauzet si u smislu nekog promatranja i nekog rada i fokusiran na tijelo i na energiju i na neku transformaciju, a nema nekih sad priča u glavi. I to je zanimljivo. Eto, to je bio, recimo, početak. Da. I svako mi bi preporučila uh, da, to prvo, da, se, da se najprije od, odidentificira uh, od misli. Zato što misli zaista varaju. <laughs> Znaju varati. Da, definitivno. A kako si uh, radila znači, sa otvaranjem svog srca? Kako si se tu usmjeravala? Jesu li tu bile neke posebne vježbice? Otvaranje srca? Mm, znaš što? Uh, pa možda mi se najviše promijenilo stvari kada sam uh, u startu, evo kada bih sad rekla što sam u startu radila, mm -hmm. bila sam više fokusirana na pročisti svoje odnose. I, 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 zavoli sebe. Nisam znala što je to ljubav prema sebi i kako da ja to zavolim sebe. Danas stvarno mislim da to ljudi lako kroz vježbice mogu a, naći tu ljubav prema sebi i onda jednostavno ju treba utvrditi sve više osjećati. Jer to je kao da ti neko kaže, evo sad tu se nalazi na primjer neka osoba, ne znam, neki Juro, Pero, <laughs> Saša i sad a, neko ti kaže hajde sada zaljubi se u tu osobu. Kada ja se ja zaljubim u tog, mislim, Peru, Juru, Sašu? Kako? Ajme, imate reći kad se meni taj ni Peru, ni Jura, ni Saša ne sviđaju. <laughs> Realno. <laughs> tak. Da. Daži, dakle, zaista je to jedan postupak. I ja sam našla put kroz vježbice jel, do tog postupka kako, kako da razmišljaš o sebi, da vidiš pozitivne aspekte. Saša je lijep, ima divne oči, Juro je pametan, ovaj je ovakav, to nešto. Dakle, vidi u sebi pozitivne aspekte, vidi svoje uspjehe, imaj prema sebi milost, imaj nježnost, imaj toleranciju, imaj podršku. A, počni gledat da si divna osoba počni si pričat da si divna osoba podržavat se dakle počni se ponašat prema sebi kao što bi se ponašao ili ponašala prema djetetu kojeg voliš prema životinjici ili biljki koju voliš dakle nađi milost u srcu za početak a, a što se tiče te neke velike transformacije gdje se pročistila znači najgori neprijatelj ja bih rekla najgora iluzija ajmo tako reći ljubavi je uh, osjećaj žrtve nemoći um, zamjeranja čak mržnje neki ljudi imaju čak mržnju ljubomore zavisti znači svi ti osjećaji koji su dakle negativni, negativni stavovi i negativne emocije, riješi se toga. Na primjer, ja sam konkretno imala jednu osobu u svojoj obitelji koju sam kroz djetinstvo okrivila za moj težak život. Znači, za moj težak život kriva je ta osoba. Evo, to je jedan samo mali primjer. I u, u tom početku mo, u mom početku osobnog razvoja ja bih rekla da bi to trebali svi ljudi napraviti u početku, počistiti sebe. Što znači moraš i to je stvarno pod moraš. Oprostiti, oprostiti ljudima koji su te izdali, iznevjerili, povrijedili, odbacili, ne voljeli, maltretirali, što god da su radili. Um, i to ti otvara prostor Znači da se sve ono što te čini žrtvom, da se to iščisti i da vratiš sebi natrag svoju moć. Sve ono što te čini vezanim uh, u tim negativnim uh, energijama zapravo ti daje slobodu. Oslobađaš sebe kroz otpuštanje i opraštanje. Stvara se prostor da možeš staviti ove lijepe osjećaje, ljubav i tako dalje. E, tako da to bih rekla pod broj jedan... Uh, Nađi, ako ne možete sami složiti ne, to u svojoj glavi, zaista nekad su traume prevelike i ne možete sami. Napravite taj korak da, da imate svoj ili tečaj ili terapeuta da, da vam pomogne da stvari stavite na nulu, na neutralu. Da otpustite, da oprostite onima koji su vas povrijedili. Jer, to je, to je kao jedan detoks. Dakle, jednostavno otpustiš toksine. Mi mislimo da nismo toksični ako je netko mene povrijedio i sad kad se ja toga sjetim, osjećam na primjer tugu. Ali ta tuga je taj toksin. Ili netko me je prevario i kad se ja toga sjetim, osjećam ljutnju. Ali ta ljutnja je taj toksin, taj otrov. I sve to trebaš maknuti iz svog sistema. Jer sve to je, je poput bakterija i virusa koji te stalno vuku dolje i non te čini zapravo bolesnim. Na, I na mentalnom nivou, i na emocionalnom, i na fizičkom. I na fizičkom. A, jer to je sve povezano. E, mm. Meni isto bilo jako interesantno baš to sad što se spomenula kad u suštini, kad sam bila u situaciji da me neko povrijedio, kad sam mu dala ono, u neznanju dozvolu da me povrijedi. I onda sam onaj, u biti taj čovjek me kao povrijedio i on je otišao, ne znam, na more ili negdje drugo. Ja sam ostala sa tim, sa tim osjećajem povrijeđenosti u sebi i to je meni bilo, hej, stani, on je u biti mene kao povrijedio, ja sam povrijeđena, on je otišao tamo Njemu je fino dobro, je a ti na primjer zamijenu. A ja sad, pa čekaj, tu nešto, tu nešto neštima. <laughs> to je meni bilo neki klik da definitivno se ono okrenem, da kažem, ne, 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 čekaj, ovdje je nešto, ono, neka greška u sistemu. <laughs> to, to ti je Moram meni nešto bilo... Moram da recetujem, nešto da... <laughs> <laughs> to je i meni bilo tako nelogično kad sam vidjela ljude koji se inate. Da, da. Onako... Um, ja želim pojesti cijelu tu čokoladu i sad sam ti ja otkinula jedan kutić od te čokolade, sad si ti toliko ljut da evo, evo tebi sad cijela čokolada sad neću. I ja se mislim, a ko je sad ovdje, ko sad ovdje kome oduzima ako ti sad uopće nećeš, znači povređuješ se dalje. Upravo, da. Reci me, koje su bile najveće tri prepreke u tvom životu, odnosno izazovi i kako si se, se s tim uh, nosila? najveće prepreke strah sumnja u sebe dakle strahovi sumnja u sebe to su dvije i koja bi bila treća prepreka pa evo mislim da sve je proizlazilo iz, iz toga da se ne vidim dobro da ako vjerujem strahu, ako sumnjam u sebe, ako vjerujem ako nemam dovoljno povjerenja u sebe, ako vjerujem u ograničenja, u tome da ja nešto ne mogu ili da nešto nije za mene, to su zapravo najveće prepreke i ljudi stvarno ja bih rekla da su to najveće prepreke kada povjerujemo strahu, kada konstantno dozvoljavamo da sumnja u sebe nas zaustavlja. I kada mislimo, kad, kad sebi ne dozvoljavamo a, ono što srce želi, kad stalno um zaustavlja srce i govori ovo nije za tebe, ne sada, a, ti to ne možeš. Dakle, a progr programirani smo poput robota tim programima i te programe je potrebno reprogramirati. Znači, Mimi, mi taksi si super pitanja postavila u smislu prvi korak Donesi odluku o svojoj promjeni, osjeti da si dodirnuo svoje dno i kreni naprijed. Drugi korak, pročisti ove toksine, svoje emocije i osjeti um, da si nešto više. Nek ti, što bi rekla opravo Infri isto, kaže svaki put se sjetim da sam nešto više. Da postoji jedna sila koja stvara svjetove, koja je stalno tu za mene, na koju se mogu osloniti to je ta duhovnost o kojoj smo pričali i ovo bi bio možda treći korak prepreke koje su samo tu znači naše prepreke naše granice su zaista samo u našim glavama e, i na kraju krajeva skužiš da se protiv sebe boriš da si sam sebi najgori neprijatelj i da, e, da si uvjetovan pričama informacijama poput robota ja, ja zovem naš ego naš robot i ono što sam otkrila kroz, kroz ovih možda 15 godina je da ne želim ubiti svoj ego, ja njega želim reprogramirati, da služi mojoj duši. Ne smatram ga lošim, on je tako kakav je, on je samo program. Program mog kompjutera, evo doslovno. Dakle, nekad sam povjerovala da nešto ne mogu i sad je na meni da to reprogramiram. Mislim da je to taj treći level Reprogram, uh, mi to zovemo podsvijesti ali to je zapravo samo mijenjaj uvjerenja, mijenjaj misli, pričaj nove priče. Uvjeri se, laži si, laži si ako trebaš. U smislu, to je Marisa Pir Pe <laughs> rekla, jedna poznata, zapravo i najpoznatija britanska hipnoterapeutkinja. Jednostavno si trebaš lagat <laughs> neki put. <laughs> <Yeah. laughs> primjer osjećaš strah. Mislim da je rekla baš jedan tako smiješan primjer da je išla sa sinom na, na onaj rollercoaster, uh, ono, onaj brzi vlak mm. koji se okreće na opačke, na, na glavačke. Krame, I ona kao uh, ušla je unutra i sve je krenulo bila je puna straha i odmah je varala svoj mozak. I ovo je super, ovo je a <laughs> bilo je odvratno. <laughs> I je da. bilo? Odlično, ali zapravo je tako odratno da više ne idem, Al super je bilo. <laughs> super je bilo, ali neću više, <laughs> ono, priča novu priču Abraham Hicks. Zaista, jer, jer te priče koje sebi pričamo, znači naš život je naša percepcija slike i priče koje pričamo sebi. I to se, da tako kažem, ono, uprinta, utisne. I naš mozak i njegova neuroplastičnost stvara te neuronske puteve i uvijek na isti način misli, i uvijek na isti, istu odluku donosi, i uvijek na isti način reagira. Znači, taj imprint, taj utisak trebaš promijeniti, pričajući novu priču. I postoje super alati i metode kako to možemo napraviti. Da. da. Imaš li neku preporuku koja, koja bi to, mislim, naravno, ono, ne jedna, to je sigurno više i, i puno drugih ljudi priča kao na primjer Dispenza, staro ja, novo ja da. A, da. da li tu imaš neku preporuku možda za, za gledalce pa evo na primjer kada gledam uh, Marisu Pir kroz hipnoterapiju ili kada gledam recimo Peat mimi uh -huh. uh, si majstor u ili kad gledam uh, Joe Dispenzu uh, i, i, i recimo moderne tehnike energetskog isjeljivanja upotrebljava se uvijek isto Upotrebljava se tijelo, dakle, točke na tijelu. I uh, oni, ono što je zajedno skoro svima, uvijek je to ova prsna kost i da tako kažem srčano, srčano, područje ili srčana čakra nije bitno. Znači, stavi ruku tu. Kao da ono hmm. želiš utisnuti u cijelo svoje tijelo, kad želiš utisnuti u svoje srce, u svoju dušu. I također Marisa recimo u hipnoterapiji je ovdje, želiš utisnuti u svoju treću u, u svoje še, šestu čakru u treće oko. Dakle u, u, u mozak, u um ili vi imate pejatu znam da su isto točke ovdje uh, kod obrva. Možeš napraviti <laughs> to. Ali definitivno da tako kažem nek ti bude namjera da želim da u, i u moj um i u moje emocije i u moje srce i u, u sve razine mog postojanja da inzistiram da uđe nova informacija, inzistiram ja to mogu, inzistiram ja to zaslužujem, inzistiram to je moje, e, to je moje pravo, moja sloboda, moje zdravlje, moja moć. Dakle, jednostavno odluči uhvatiti. Kad, kad radiš onu vježbicu o kojoj je pričao Mođi, počneš promatrati svoje misli, skužiš da te neke misli varaju. I dovoljno imaš svjesnosti promatrati misli kroz dan, da uhvatiš, da, da misliš, e, ovo neće ispasti dobro, da prigovaraš, da komentiraš, da analiziraš, da si ono grunjon, onaj mrzovoljni štrumf, mrzim ovo, mrzim ono. Dakle, i kad to skužiš, dakle, to promatranje misli ti zapravo donosi tu slobodu, hej, probudi se, pa skuži što radiš, i i tad možeš stvarno napraviti to i duboko udahnuti i reći znaš ne nova je priča život je lak dosta mi je teškog života imam više nego dovoljno energije imam više nego dovoljno novca imam više nego dovoljno vremena za mene ima ljubavi u ovom životu ja sam divna osoba imam svoje mjesto dakle bilo koju afirmaciju koja ti padne na pamet udahni udahni tri puta deset puta ako treba i na taj način ćeš vidjeti nekad koliko otpora ima u tvom tijelu koliko otpora koji govori ne ne, ne. na primjer kažeš ja volim sebe ja sam ljubav ili ja volim život a tijelo ti ono vrišti od nekog otpora od neke vatre kao ne i zapravo tad prepoznaješ, vidiš, ja živim po toj staroj špranci, zato je ta boli, taj otpor. I što ćeš napraviti s tom boli i s tim otporom? Uff, samo onako otpusti, koja ekspres lonac ja to zovem. Samo pusti da izlazi, prodiši. Možda će ti doći suze, suze pa isplači. Uzmi si vrijeme prošeći, zagrli se. E to je ta izazov. ja mislim znači. kod mnogih što kad im to dođe, onda budu u dilemi, ok, oh, pa ovo je pre teško, da li da trebam da stanem ili na neki način da nastavim uh, i da se suočem s tim. Pa kad je imaš... teško, ja bih da. rekla, kad je teško, napravi još jedan put. I kad je teško, obavezno još jedan put. I onda ako je još teže... Obavezno još dva puta. <laughs> da, da, to mi se sviđa. <laughs> okay. Ova, sad smo pričali eto, malo o emocijama, o tom emotivnom dimenziji, a sad ću ti postaviti par pitanja iz te mentalne dimenzije. Znači o ovim ono, selvizi, mindsetu. Pa reci mi, kako mm, je tebi pomogao na tvom putu transformacije? Na primjer, eto, tri osobe koje su ti onako baš najupečatljivije od svih učitelja koji su imala do sada, a koji su ti onako najupečetljiviji bili i zašto? Meni je pomogla jedna terapeutkinja koja je radila karmičku diagnostiku. Zove se Sanja Rajković. Ona je bila na početku mog puta. Jedna divna terapeutkinja. Nakon toga sam krenula u školu za bioterapeute. I s njom sam vježbala razviti svoju intuiciju i um, taj ulazak u biopolje, dijagnostiku karme i tako neke, neke stvari koje su meni bile mistične i zanimljive. Uh, zatim u tim trenucima su tu bili zajedno u školi, zajedno su bili um, tada i pretneri Marija Gorevc. Uh, I što bih još rekla? Ja bih rekla Abraham Hicks, Uh, na engleskom sam puno, puno, puno provodila vremena slušajući taj YouTube kanal Esther Hicks koja priča sa te neke strane kako ja to gledam fiz fizike. Uh, dakle, mi smo vibracijska bića u vibracijskom svemiru i sve ti je vibracijski meč, ono, alignment, kako se to kaže, podudaranje, rezonanca, zakon rezonance, ono s čim rezoniraš to zapravo privlačiš i to je, ajmo reći, u konačnici zakon privlačenja. Znaš što pada mi sad još na pamet? Pada mi mođi na pamet. pada mi sad guru u samom startu, iako moram priznati da već godinama nisam slušala sad guru, a, ali u početku mi je tako pasalo. Moj bivši muž je reći, da ti opet ja slušaš tog s bradom? tog indica s bradom. <laughs> Evo, to, to su bili neki onako početci, kasnije je toga bilo više, ali mislim da su mi naj, najviše značili uh, u, u samom početku, da. dok nisam sama počela. Da. E, šta je tvoja e, životna filozofija? Oh, jedna, da, da, da. Ma životna filozofija? <clears throat> Nekako koji ide naprijed. Ja sam stalno osoba koja ide naprijed. Idi naprijed. Idi, idi naprijed. Nemoj, nemoj. nemoj nikad. Vidim da ljudi stanu u jednu točku i onda tamo ostanu i po 20 i 30 godina. Evo, baš sam nedavno isto shvatila neki ljudi s kojima sam bila dobra. Neki su kao stali u vremenu, ali <clears throat> pa kao idi dalje. Zapitaj se što možeš sada napraviti, koji je sljedeći korak najbolji za tebe. Koji je sljedeći korak najbolji za tebe? Pa makar minimalan. minimalan. Mm. To je nekako moja filozofija. Ja sam već osoba koja uvijek ide naprijed. Mm. Mm. Da. Super. To mi se onaj... baš sviđa, ali to i jeste. U biti, život nikada nestaje. Sve se kreće. Sve je to neki dinamičan proces. Tako da, u biti, ok, možda treba doći do toga, ali kad to shvatiš, onda ti je definitivno ono, lakše nekako živjeti kad shvatiš da možda ne želiš ići naprijed ili ne želiš promjenu, želiš ostati na tom poslu jer ti je poznato iako nije dobar za tebe, želiš ostati u toj vezi jer ti je poznata iako nije dobra za tebe ili želiš ostati u tom mjestu, u tom gradu iako ti se ne sviđa i tako ode život, tako zapneš 50 godina da tako kažem, ali je u tome ono što smo pričali, onaj, onaj utisak, zato što imaš utisak da je promjena teška. A u stvari samo promijeni taj utisak. Promijeni tu priču. Promjena je laka. Promjena mi donosi slobodu. Promjena je uvijek promjena na bolje. Pričaj svoju priču. I tako će biti. Jer je tvoj život tvoja priča. Promjena je uvijek promjena na bolje. Promjena je laka. Promjena je zapravo sloboda. I promjena je stalna. Mm, da. Da, da. Ja. Uh, jeste, ne bi ni, ni danas sjedili ovdje ti i ja odnosno i pričali da, da nije bilo raznoraznih promjena mislim život je definitivno pun promjena ja definitivno mislim da da je sve ostalo onako samo da u svoju kameru da je sve ostalo onako mislim da bi da, da me ne bi danas niti bilo pa mm, mm, da, pitanje je samo kako gledamo kao ovaj, što si sama rekla na te promjene, da li su nam izazovili ili su nam neke lekcije tako da onaj ja, da. Šta su po tebi, na primjer, tri va najvažnije vrijednosti u životu? Tri najvažnije vrijednosti u životu. Mm -hmm. Pa ja bih možda evo rekla, sad mi za ovu promjenu dolazi e, hrabrost, znači hrabrost je djelovati unatoč strahu djelovati unatoč strahu, fleksibilnost. Dakle, navikni se na promjene, budi kao voda, budi fleksibilan, e, naći, ćeš, naći ćeš izlaz, dakle, dozvoli da život teče. Hrabrost i fleksibilnost. A onda bih rekla, ono, iz duhovnosti, jednostavno ljubav prema životu, prema ljudima. E, da uvijek ostaneš svjetlost, pa makar si i u najgoroj tami. Da uvijek Znaš da, da postoji izlaz, da postoji ljubav, da postoji nešto više. Ne znam ni kako bi to u, u jednu riječ uh, stavila. Ali možda je to ljubav ili povjerenje u život, u višu silu, u neku svrhu u, u životu. Da, da, to se i kroz tvoje seminare dosta provlači i, i zaista je naj, najvažnije, najvažno. A retme, ovaj kako ti gledaš? Znači, sad, po čemu je tvoj rad za, za klijentima, odnosno slušateljima, uh, po čemu je unikatan u odnosu na druge neke tehnike? Znači, šta ti uh, iz svog iskustva ubacuješ u, u, u to, u svojoj, na primjer, akademiju osobnog rasta, uh, a što je nekako drugačije u odnosu na neke druge duhovne učitelje koji se bave pričanim tvarima? ma znaš šta? Ima jedna zanimljiva stvar. Ne znam, ne znam puno kako drugi rade. Znam od onoga što mi ljudi nekad prenose. Baš sam na zadnjoj akademiji imala jednu ženu iz Dubrovnika koja je rekla gledaj Anita, prvo ću ti reći da sam obećala sama sebi da se više nikad neću na ovako nešto upisati. To mi je baš reka sad u ponedjeljak. I, a zašto? Zato što sam na svim, u svim grupama sve bila samo teorija. Naravno, ja sam sigurna da to nije u svim grupama, ali to je bilo njeno iskustvo. I ja rekao, super, ovdje ti ništa neće biti teorija, u smislu da će biti samo teorija. I baš smo riješili njen problem, rješili smo njen izazov. Doživjela je transformaciju svijesti, nešto što ju muči, zapravo što ju prati od ruđenja. Jedno jedna neka pitanja pravde i nepravde i onda svašta nešto što proizlazi komplikacije koje proizlaze iz, iz borbe, da je život borba. I tu smo napravili uh, ono ključno. sad specifično bi bilo za mene da eto vidim, vidim tu kao da je u hrpi problema, u hrpi izazova, kao da je to jedna velika hrpa ajmo <laughs> reći, nečega, smeća, na primjer ja imam tu jednu, možemo reći, jedan laserski pogled. To je zapravo ta jedna moćna intuicija. Dakle, jedan uvid gdje točno znam gdje je centar. I kad okrenem taj centar, okrenit će se sve. Eto to, jedna, jedna takva, jedna, jedan talent, jedna zanimljiva možda moć koju, su mi, koju sam razvila baš kroz karmičku dijagnostiku, energetski rad vježbala, vježbala to promatranje i zapravo to je jedna vrsta kanaliziranja informacije vjerojatno moje iskustvo, moj život i iskustvo u radu su ljudima ovoliko godina ali naprosto kad, kad, kad ono ključno promijeniš kao da temelj promijeniš uzrok i promijeni se sve cijeli život i ljudi odmah imaju baš prije nešto što smo počela sam ti rekla za, za maju već je pisala znači odmah promjena na svim poljima na svim znači nevjerojatno kako život ti odmah pokazuje na dobrom si putu tako da, ja bih rekla da su moji tečajevi praksa, znanje u praksu, praksa, praksa, praksa. Ako nije primjenjivo, znanje je za nas um, naprosto nevažno. Ako nije primjenjivo, on, onda je samo filozofiranje. Da, malo abstraktno, to je uh, tačno što kažeš, filozofiranje. Ali ovaj, uh, bez prakse nije pravo znanje da tako da mislim da je možda najspecifično za moj rad da eto ljude stavim u tu ulogu donesem im to iskustvo jedan iskustveni uvid mm. da osjete mm. i onda se zapravo stvari otvore mm. za njih sami shvate i mislim da je još jedna, jedna stvar specifična davanje moći ljudima da, da, da. Ljudi nikad ne ostaju vezani za mene, ne vežem ih nikako ni za sebe, ni za znanje, ni za tehniku. Podržavam sve njihove tehnike. Stvarno mislim da su sve tehnike korisne. Obožavam uklopiti, kombinirati razno razne tehnike, čut nova znanja i ljudima reći i pokazati da je to što ja imam, zapravo i u njima, e, da je ta moć u svima nama, da svi imamo tu intuiciju, da svatko je vladar, gospodar svog života. Dakle, ljudi se zapravo kroz moj rad vraćaju sebi, ne idu nigdje, mm. nego, nego naprosto uh, otkrivaju tko su oni koji je njihov način mm. i to je to. U biti da, skidaju one neke slojeve što su vremenom skupili i onda otkrivaju svoju pravu prirodu to sam i sudjelovala, odnosno ovaj, svjedočila zaista transformaciji i sama svojoj, ali i mnogi drugi koji su bili na akademiji. Reci mi, šta si naučila u zadnje vrijeme, a što ti iznenadilo? Znači, nešto što nisi znala ranije da imaš, ali nekako ste iznenadilo da, da, da to postoji u tebe? uh. Um, <laughs> što sam zadnje vrijeme naučila? O, oh, oh my god, znaš šta mi je došlo? <laughs> Mimi, tamo kako si me pozvala na, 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 podcast, kad sam ti poslala onu snimku da ja vozim motor. Oh my god, oh, znači... <laughs> e, kada bih ja mogla vam opisati moje ne sa motorom, ja bi se zaklela da nikad neću voziti motor. Toliko nisam voljela motore. Ne znam zašto, evo nemoj me pitat zašto. <clears throat> Ali jednostavno motor je za mene onako veliko prekriženo kao opasnost. I tako čitav život, pazi, 43 godine. Ja ne znam zašto. E... Da bi, da bi, sa takvim stvarno ono, i ljubavlju i oduševljenjem učila voziti motor i da vozim motor, to je presmiješno. Znači, to je, evo, mislim, da je čovjek otvoren za sve. A zapravo me otvorio sin sa svojim upitom. Mama, ja bi motor. I sad svaka mama mog stava bi rekla, ne može, nisi normalan. Ali ja sam rekla. Nak... Hmm. znači, to je to moje. Hmm, da to vidim hmm. drugi. Da, da. <laughs> I iz toga je ispalo na kraju sad i ja na motoru. Da. Sve je to, je ono, je... to je, e, baš to, to mi se čini da ono, kad ne kažeš odmah ne, pošto je većina nas naučena, ono, znaš, ako se nešto ne sviđa, ok, ne, i ono, ok, neću ne probati, to je tako, i, ali čim ono malo zastaneš, čim ne kažeš odmah ne, nego ono, kreneš, a, ok, mm, to možda, o, kako zanimljivo, da, hmm. možda. I da. onda na kraju budeš definitivno iznenađen. Da, dakle, I na kraju ti se možda, voli. i, svi, i svi, možda se i svidi I na kraju, eto, ko što je te tebi se svidjelo. <laughs> Meni se tako svidjelo, to mi je tako super. Vidim milion prednosti toga ovdje, da, da se spustim dolje do, do oceana na motoru, mm -hmm. da mogu parkirati gdje god želim. <laughs> da, definitivno je praktičnije da mi uh, da li imaju neke mentalne vježbe koje su tebi pomogle najviše, znači kako si radila na toj promjeni mindseta uh, i, i šta ti je tu bilo onako možda korisno što bi mogla da podijeliš slušatim uh, ja bih rekla da je naj, najbolje kako čovjek može naravno dan po dan vježbati pa možeš sve više i više da zaista napraviš spoj, spoj vizualizacije, afirmacije i osjećaja uz one što smo rekli imprint, da probaš to uvući kao neki novi film, novi život, novo ja u svoje tijelo i u svoj um. To je to, znači želiš recimo, sad banalno vozit motor, mislim, nisam išla do te mjere, došlo je samo taj neki entuzijazam igra da, da sad učim vozit motorijal. Ali hajmo reći da bi to bilo jedna slika, ok ja sam na motoru, da bi to bio jedan osjećaj pa da bar spojiš sa nečim sličnim, možda si vozio bicikl ili neke role ili da imaš neki dojam da sad nešto se tu kreće i da nemaš kontrolu možda za početak uvijek nad svim nego da tek učiš da se s tim spojiš i da, da to sve bude neki flow i onda da, znači da, da i, vizualizir, i vizualiziraš i da uh, si govoriš tu priču da je to nešto što ti želiš da je to nešto zanimljivo da je to lijepo, da se osjećaš lijepo da život brine o tebi da taj motor brine o tebi svašta nešto. i da, uh, da stvaraš taj osjećaj eto to sam nova ja u toj priči, mm -hmm. u tom cilju. To sam nova ja. Znači, da spojiš afirmaciju koja te podržava sliku i osjećaj. To troje. Mm -hmm. Da se. Mm -hmm. I naravno, da to onda. To je kao da učiš neku novu. Na primjer, ne znam, učiš neki događaj. Trebaš naučiti sad neke događaje u povijesti. <laughs> Imaš izbjeg iz povijesti u školi. A to je baš tako, malo pomalo naviga... navikavaš um. Pa kad se navikne um, navikava se emocija i stvara se ta neka vizija kao neki film. E, I onda kad je to troje, onako baš izvježbano, kad je to postane prirodno, to sam ja, onda je to zapravo nova realnost i to je zapravo svjesno manifestiranje, svjesno kreiranje, nova ja. Da. Koliko si uopšte svjesna tog svog glasa u glavi tokom dana? Znači, na, ako bi bilo, kad je onaj normalan dan, ne govorim sad o nekom stresnom danu, nego kad je neki običan dan, koliko si onako svjesna tako tih svojih misli, svojih emocija u, u danu? Oh, sve više i više s godinama postaš svjestan u danu. Pa Meni dođe da sam puno svjesna, puno. I da je moj um, um često, da tako kažem, na odmoru. Šta misliš, ništa. Mm -hmm. Prije bih rekla da ste me pitali u mojim dvadesetima, ja možda ja sam stalno nešto mislila, a sad onako si dozvolim, ne mislim ništa. Ili mislim nešto što me interesira, nešto što želim naučiti ili šećem pa slušam neki, neki tečaj, nešto mm -hmm. e, o, o, razni, o raznim temama, e, uvijek se usavršavam. Ali da, svjesna sam, svjesna sam kroz dan što mislim. Puno znači, znači uh, naravno si u um, sadašnjem trenutku. A kako najbrže nekako kad ispadneš iz onog uh, sadašnjeg trenutka, šta ti je najbolji trik da se vratiš u sadašnji trenutak? Uh, najbolji trik je presjeći. Um, presjeći taj stari tok energije na način da napraviš nešto što je drugačije, nešto što sada ne treba napraviti u umu, nešto što je ili iznenađenje ili obrnuto. Naprimjer, imaš puno posla i trebaš to nešto napraviti i forsiraš fors, forsiraš to, međutim e, udaraš glavom u zid, nema rješenja, loša ti energija, obezhrabren si i slično. E, ja bi tada iako mi um govori moraš, moraš moraš, uh, gubiš vrijeme moraš, ja bi zapravo napravila obrnuto. Rekla ne. e sad to više neću raditi. Jednostavno neću. Znači, prekidam taj tok pošto po to. I uh, radit ću skroš nešto drugo. Hajmo reći da je to neki mentalni rad, možda je to rad za, za računalo ili nešto. Ja ću otići, nešto skuhati ili jest, meditirati, prošetati. Znači, uzet ću jedno vrijeme, to može biti kratko vrijeme, ali da totalno izađem iz ovoga. što me, Znači, zapravo trebate naći nešto drugo. Nešto što će vas izvesti van u visoku vibraciju opet. Nekako da pogledaš kao, kao iz um, kako bih rekla, kao da izađeš iz svojih cipela i pogledaš nekako iz iz tako neke je. druge perspektive tako je. U, uzmi mu, stavi neku muziku počni plesat evo vjeruj mi u jednom trenutku baš sam bila nešto obavljala u jednoj drugoj državi osjećala sam se tako nekako um, u tom trenutku u tom sustavu i nepoznato i čudno i nekako uhvatila me neka tuga i to što sam osjetila u tom trenutku um, ne ono kao znaš to je ta energija, to je ta informacija sada, to je ta svjesnost. Gdje sam sada u tim izazovima i u toj nekoj tugi, i u toj nekoj kao bespomožnosti. Ja stavljam neku pjesmu španjolsku koja lupa sto na sat. to skakat, okretat, se, pjevat. Ja sam ti bila Mimi za deset minuta nova osoba. Za deset minuta. Znači, ono što trebate napraviti Postati svjestan gdje sam, kud idem. Ako nastavim tim putem, samo ću dalje provest dan na tom putu koji ništa ne služi. Znači, ra, rad, je, rad je na bilo koji način presjeci. Otiđi u šetnju, napravi nešto. Ponekad sjećam se u startu kada bi mi bilo nešto teško ili bi imala neki konflikt recimo, ili s bivšim suprugom ili nešto. Ja bi stavila neku svoju Uh, recimo obiljeni kanal, evo na primjer je to bio Mođi ili sad ili kogod, kogod, slušalice, svoj film, izašlo čistiti, čistim ja, čistim ribam ono. <laughs> ja za 20 minuta, pola sata, nova osoba, nova osoba. Novi mindset, novo sam slušala, tu sam nešto napravila. Znači jednostavno kreni, nemoj biti taj robot koji ide tom stazom koja ti ne valja. Dakle, mm. otiđi u šetnju, napravi što god, meditiraj, mm. pjevaj, pleši, skači, odi na trening, vježbaj, samo prekini, prekini um, tok energije koji ti ne paše. Mm. Koliko čujem tu, u biti samo treba tebe pitati, ok, jel mi ovo služi ili ne služi? Ako ti ne služi, uradi nešto, ako ti služi, ok, super. Ok, mislim s tobom bi se moglo pričati danima, ali evo sada da pređemo nekako na akciju, znači na neke ponašanje, navike, performanse. Um, kada i kako si dobila znači san ovaj sad koji živiš, koji sada živiš? Znači to nije bio oduvijek tvoj san, kao maloj je bio, mislim možeš podijeliti sa slušalcima, bio je malo drugačiji san nego što imaš sada. Kada i kako si znači, uh, dobila taj stan koji sada živiš? Tako uh -huh. da je sad ovaj sadašnji život tvoja na neki način manifestacija. Mm, pa ovako, uh, dakle, ja sam, sjećala sam se, sjećam se kako sam razmišljala još kao djevojčica. moja mama je dolazila s posla i govorila je ona je bila zubni tehničar. I ona je govorila: ja jako volim svoj posao. Znači, ja stalno radim e, nešto kreativno, nešto što volim. Radi zube ljudima. Svi, svaki čovjek ima drugačije zube, drugačije boje, drugačijeg oblika. Ona to radi, ona s tim presretna. Ja sam tada razmišljala kao mala, Bože dragi, kako je to divno kad netko radi nešto što voli, a ja ne volim ništa. <laughs> znači, mene su pitali ono, kad sam završila osnovnu školu, 14 godina, Uh, a niti što ćeš upisat? Pa hoćeš u medici medicinsku? Ne. Hoćeš u gimnaziju? Ne. Hoćeš šta hoćeš? Mm, ne znam. I ja otišla na ekonomiju, zato što je to, ne znam šta ću. Znači nisam imala pojma šta želim. Osim da sam imala pojma da želim biti negdje blizu vode, negdje gdje je toplo, jer sam znala da ne volim da je hladno. <laughs> znači je već tada znala. <laughs> to je bilo sve. I kasnije kad sam završila i fakultet i išla iz boljeg posao na bolji posao, odnosno na bolju plaću. Motiv je samo bio raditi, raditi za više novca za veću plaću. Jer je motiv zapravo bio taj. Radim, idem na posao da bi dobila plaću, da bi mogla zapravo sa tom plaćom dalje što trebam i što želim. Dakle, život nije imao neki viši smisao. A kad sam počela uh, ulaziti u osobni razvoj, u duhovnost, u sve skupa, uh, tada je bio motiv isjeliti sebe, svoje tijelo, dakle bila sam bolesna, plus razriješiti svoje odnose, najveći motiv mi je bio mir, pronaći mir. pronaći mir. Uh, na, na, na neki način mi je bio još uvijek motiv preživljavanje, znači um, zdravlje i mir. Uh, i tek kad sam izašla iz toga kad sam našla te vidjela da, da se moj život kreće u pozitivnom smislu da moje tijelo iscjeljuje da, da je moj umirni da sam ja uh, bolje tada su krenule ustvari prave želje uh, nicati van na površinu I ja želim ovo prenijeti ljudima i to sam baš tada toj e, terapeutkinji i mojoj kolegici Sanji Rajković rekla po prvi put. Znači ja sam došla kod nje da bi ona iscijela mene. E, ona je radila taj uvid u, u biopolje što, što smo kasnije zajedno radile. I tad mi je rekla trebaš te odnose još iscijeliti, trebaš oprostiti to djetinstvo koje ti je teško, trebaš to sve skupo otpustiti i tako to. Ja sam to sve napravila, jel? I tad kad sam došla drugi put kod nje rekla, Isu Bože, Anita, ti si prva osoba sve ove godine što radim da vidim da je netko to tako napravio kako si ti napravila. Tu više nema ničeg, znači nema više zamjeranja, okrivljavanja. Zaista sam odlučila to sve otpustiti. Cijelo ljeto sam meditirala na te teme, da te to opustim, da oprostim, da vidim najbolje u svemu. I... Uh, i tad sam mi rekla, znaš Sanja, u meni se pojavila jedna želja, a to je da ja ovo sad prenosim ljudima. Ja mislim da je to moja misija, da je to moja svrha. Znači moja svrha se pojavila i vidim često ljudi traže svoju životnu svrhu, a ona se pojavi i ona se nekad može i mijenjati. Kao da u različitim segmentima života nam je prioritet drugačiji. I kako idemo naprijed, tako se sve više ona duboka svrha duše pojavljuje. I kad me to počelo zvat, bilo me strah to izreći, da ja ovo radim. Ja sam zaista bila samo od matematike, logike, papira i tako, e, brojeva. I, um, počela sam slijediti to jer me jednostavno zvalo, to mi je bilo strast, postalo mi je strast, nije mi bilo teško da sam željela. No. Da, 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 da. Zato je pitam zato što definitivno su to dva svijeta, onako taj materijalni i duhovni, a ti si to opet sve nekako povezala. I, I znaš mi mi zaista želim to povezati. tako si to dobro rekla. Ja sam htjela biti osoba koja je duhovna, a koja mm -hmm. živi ovdje da, u da, Europskoj da. uniji, u Europi, na mm -hmm. zapadu, koja je majka, koja je poslovna žena, koja uh, želi imati da tako kažem normalne naše zapadnjačke uspjehe, da svojim primjerom pokazujem da koliko toga zapravo spoj duhovnog i materijalnog, za mene je materijalno zapravo isto duhovno jer sve je energija. Znači, ja nisam htjela da budem ona neka duhovnjakinja koja bi rekli o, neka frikuša odi tamo na, na Tibet pa tamo meditiraj cijele dane. Jer realno, nisam s Tibeta da tamo meditiram cijele dane. Ja sam rođena s razlogom u Hrvatskoj. I e, ovdje imamo obaveze, od, od, od jutra do sutra imamo svoje obaveze i mislim da biti odgovorna osoba, osoba koja uspješno rješava te svoje obaveze i sve skupa, mm. da, da uživa u životu, da je to ta prava duhovnost u stvari. Mm. Mm -hmm. Slažem se. Nadovezalo bi se na to, znači ta vizija o sebi je ključna za... Um, da preuzmeš ruke, tu odgovornost u ruke i da, praviš, da budeš kreator svog života. Da, A možeš možda da, o tome reći zašto je ta vizija o sebi faktički, da je, zašto je to toliko važno da prvo početimo znači, to, tu sliku o sebi pa tek onda da možemo da kreiramo svoj život onako na svjesnom nivou naravno. Mm -hmm. Da počistimo, samo da, nešto. da počistimo prvo sliku o sebi. Zato što naš ego je program našeg kompjutera, jel? On nekad nije plodno tlo za ono što duša želi. Nekad smo programirani programima koji su za nas toksični, na primjer možda mislimo eto da svijet nije prijateljsko mjesto ili da ljudi nisu um, dobri ljudi ili da uh, su najbolje stvari u ovoj novoj planeti rezervirane za nekog drugog ili da smo mi eto nemoćni da je uh, moć u, u rukama neke nekih slučajnosti uh, dakle ako imamo takve misli mi u to vjerujemo i te misli su kao jedno tlo, ajmo reći pustinsko, a duša želi nešto proizvesti, nešto doživjeti u ovom životu i na primjer želiš, evo ja sam željela otvoriti YouTube kanal. E sad, ako ja želim otvoriti YouTube kanal da bi prenesla svoje znanje, jer je to želja moje duše, da prenosim znanje i to me uživam i to mi je strast, moj ego je to neplodno tlo da posadim to neko eto, hrast koji treba doći u zemlju crnicu i sad da taj hrast posadiš u pustinski pjesak, on jednostavno neće on umrijeće, umrijeće. Dakle, moja duša želi prenositi znanje i ja želim otvoriti YouTube, YouTube, kanal, a moj ego ima uvjerenja kao taj pustinski pjesak koja ne pašu ovom hrastu. Um, primjerice, Anita, ne možeš ti to, previše te strah, previše sumnjaš u sebe, previše si sramežljiva, previše si zatvorena, previše si perfekcionist. Znači, ne znaš ti to. I sad sva ta silna uvjerenja su taj pustinski pjesak, gdje će taj hrast umreti. I to je zapravo to. Ja trebam to sve skupa promijeniti. Da. Znači, program ovog kompjutera mora biti iz pustinskog pjeska u tu zemlju crnicu koja će poduprijeti, da ego podupre a, ono što duša želi. I da stvarno možeš iznest u, u riječima, u aktivnostima, u odgovornostima, u koracima, u fizički svijet ono što želiš. A ja sam ja malo ne željela sve, znaš, u smislu želim slobodu, želim ljubav, želim zdravlja, želim novac. A sve to mora biti utemeljeno na toj mojoj dubokoj duhovnosti želim pomagati ljudima donositi mm. promjenu, mm -hmm. svoju promjenu zapravo samo širiti dalje na sve. Dakle želim da da se moja svrha ispuni. Da. Ali u suštini je i mislim i to je moguće. moguće. <laughs> Pokazuješ svojim primjerom da je to moguće, tako da to nije neka naučna fantastika ili nešto mm -hmm. što je nemoguće, nego definitivno je moguće, ali Treba naravno ovaj rad i trud. Treba puno toga i promijeniti. Yes. Yes. Ja sam imala osjećaj iz, iz nekih starih dogmi religijskih da recimo novac je jako pogrešan i da njega ne treba imati. Ajmo reći, lakše je devi kroz ušicu igle nego bogatoma u, u vrata raja, kroz vrata raja. To je jedna onako informacija koja često te neke informacije primamo na pogrešan način. I u stvari, um, kasnije sam shvatila da je novac samo energija i da je to jedna energija koja ti daje slobodu. I uvijek i moji programi su od programa koji koštaju do programa koji su besplatni. I do cijelog YouTube kanala, baš sam nedavno vidjela, da sam stavila 420 videa. 400, kaže, znaš, ima ne znam koliko pregleda i uploadano 420 videa na kanalu. <laughs> wow. e, da, naravno, ja sam, ka, ja sam neke videe u, micala, postavljala, pa micala, postavljala, pomicala, postavljala, ali možda ih je 200. Počela sam prije sedam godina. A, okay. Da, na primjer. Ili prva godina mog rada bila je besplatno, dok sam učila, trenirala i radila, radila sam potpuno, dakle, gratis, dok sam radila u svoj posao, pa... I dan danas ima puno toga, dakle, što ono uvijek možete besplatno ovo, besplatno ono. Jedan dio mi je uvijek nekako taj za sve ljude, za one koji samo žele vidjeti, samo žele istražiti ili zaista trenutno nemaju mogućnosti. A onda do, do programa koji, koji su naravno ono, skroz, da tako kažem, sistematski. Mm -hmm. Jeste, definitivno ima za svakoga po, po nešto i svako se može naći, naravno u skladu sa tim što želi. Reci mi šta tebe čini tako zdravom osobom? Šta je za tebe zdravlje? Pa zdravlje, ja bih to u, u definiciju svjetske zdravstvene organizacije strpala. Da je zdravlje uh, jedno dobro biti općenita na svim nivoima života. Znači, to je fizičko zdravlje, to je emocionalno zdravlje, to je mentalno zdravlje, e, to je financijsko zdravlje. Jer zaista, ako nemamo evo, primjerice financijsko zdravlje, e, što ima čovjek, ja znam jer sam se godinama time mučila, imala sam financijsko nezdravlje kao i sve, sva druga nezdravlja, e, Znači, za mene je zdravlje ravnoteža, a ono kad nešto nije u ravnoteži, Znači nekakav kaos je tu i neka zbrka i neki gubici. Jer sjećam se tih silnih briga, neispavanih noći, osjećaja gušenja, isputanosti, nemoći, straha zbog nedostatka financija, na primjer. Tako da zdravlje je zaista jedna cjelovita harmonija u životu. Da, jeste i kombinacija uh, svega, uh, kao što si već rekla, i, i, i ovog fizičkog i mentalnog i duhovnog i energetskog i na svim, pr mislim s obzirom da je sve iz, iz prepleteno, znači ovaj, zdrava osoba koja onako zrači, onda je ona svim poljima nekako ovaj, zdrava i sve je to povezano da šta očekuješ od ostatka života? Od života? Da. živanciju? Častim se u živanciju. <laughs> <sam> u živanciju. <laughs> Nekad se tako probudim i mislim si, Bože što je život lijep. Otižem u neku šetnju i sama ta vibracija, znači ništa posebno se ne dešava idem u najobičniju šetnju ili skuham si kavicu. Uh, i, I razmišljam si ovaj osjećaj, dakle taj osjećaj zahvalnosti, zadovoljstva, radosti, da na jedan, dva, tri imam taj osjećaj radosti koji prije kao da bio nedostižan ljubavi. E, jednostavno, to je nešto što je neprocijenjivo. I točno znam da je ta vibracija dovoljna za sve obilje, za materijalno obilje. Da sve zapravo kreće iz emocije, iz misli, iz nematerijalnog, iz energetskog, se kreće utjelovljavati. Znači prvo sredi unutra, nauči srediti energiju, jer ta energija će se zapravo samo proširiti na materijalni svijet. To je to život je ogledalo i onda si tako razmišljam oh god, znaš ono stavila sam nove izazove pred sebe nove zadatke sam si postavila i razmišljala sam moji izazovi sada više nisu negativni <laughs> nego sada su to izazovi koji su zanimljivi koji su pozitivni ah, koje si ja sama izaberem za moju daljnju ekspanziju i svi su redom utemeljeni na, na, na to da moja dobrobit, dakle, moj život se širi uh, i na taj jedan pozitivan način rasvjetljava uh, naše ljudsko društvo, tako da od moje dobrobiti uh, svi imaju koristi, svi koji žele imaju znači, Da, znači tako se ti kroz izazove u stvari challenge da bi dost, dostigla svoju ekspanziju. Da, da, jednostavno mm. si zadam neki novi zadatak, nešto, mm. nešto novo učim, privlače me, nekad učim nešto što je s mentalnog nivoa, nekad sa emocionalnog. Evo jedan dan sam uzela tečaj energetskog rada Jeffreya Alana, a ono, misliš, ima, znam, energetski rad, znaš. Pa zašto ne bi poslušala što čovjek radi? I ono, misli si, wow, gle, on to radi ovako, ja radim ovako, zapravo radimo isto. Wow, gle, je super ideja. Mislim, najgore e, je gore, valjda zatvoriti se i reći, sad sve znam i sad je sve gotovo. Ali onda je zaista sve gotovo. Ali nije zapravo sve gotovo, nego smo si sami zatvorili vrata. Tako da mislim da, da ono to je divno kad smo, kad smo vječni stu, uh, studenti ili vječni učenici da. I definitivno uvijek možeš biti, biti na mislimo na, pometniji, na bilo da je tvoja As specijalnost bilo neka druga, ali definitivno je to razvoj i razvijanje. As kad bi onako morala da ocjeniš svoj život od 1 do 10, koja bi to ocjena bila? <laughs> <laughs> to bi bilo deset ili jedanaest <laughs> <Wow>, super <laughs> da. Da. Ja znam da je sve mm -hmm. dobro i da će sve biti dobro da uh, na, na koje tri stvari si najviše pos, uh, mislim uh, ponosna u svom životu znači šta sam dostigla u životu i na što si najviše ponosna znači ponosna tri... sam na ustrajnost na ljubav um, na čistoću, ne znam kako bi tu čistoću nazvala, na to da kako god crnilo, da me snašlo, da mi se desilo, da mi je učinjeno, ja sam ga pretvorila u čistoću, evo doslovno. Okay. Mislim da sam na to stvarno ponosna i da je to neka inspiracija koju ljudima donosim. I zanimljivo je da me ne bi ljudi možda krivo shvatili da je moj život 11, odnosno deset da ne bi mislili da nema nikakvih izazova. Ima ih. Ali ja non stop te izazove, o tome ono, puno puta radim na akademiji, non stop ih gledam kao blagoslov. I onda kad plaćem ali doslovno, i kad mi je stvarno teško, znači, ne znam, prije možda je to godinu i pol mi se zadnji put desilo, onako, baš situacija gdje sam baš bila u bolovima, gdje me tako to boljalo, gdje sam toliko bila tužna i toliko plakala. I, I tada, ono, se hodam po plaži, samo šetnju jednu, znaš, sama sa sobom onako otugovat. Okay, I mislim si, i ovo je neki blagoslov. I ovdje je neki blagoslov koji sad, dragi Bože, ne vidim, ali ono pokaže mi, molite. Da, da, da. Jednog dana da, da, i znam da, da. da je ovo blagoslov. Mm -hmm. I, I u tome, u tome je taj jedanest, da ono, nema nema toga, kad znaš da nema toga što, što nije zapravo blagoslov. Da. Pa da, jer u suštini to je onaj, mm, kao što i povezuješ i ljubav prema sebi i mm, mnoge druge stvari su tu povezane i onda kad, si, kad se sve to složi onda ti u biti voliš sebe, zadovoljan si sobom, i, a sve ostale te ove male Zemalske stvari su više manje nebitne. Jesam ja da. to dobro razumjela? Je, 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 je. Pa u biti da, zato što uh, znaš da ono što je tvoje je tvoje, ono što nije tvoje neka ide. Znaš da je najvažnija čistoća i znaš ga da kad sve gubiš uh, da je i to sa nekim, uh, sa nekim boljim razlogom. Uvijek znam reći ako je sve izgubljeno, ako se sve ruši, nikad zapravo ništa nije izgubljeno. To je zato da se nešto bolje složi. To je zato jer nešto bolje dolazi. Da. Da, to sam ja vremenom naučila i to mi je definitivno spas spa bio. Da, i kad nešto ne vidim, baš u tom momentu neki napredatnik u svijetlu tačku, naravno da probam, malo sačekam, pa probam naći te pozitivne aspekte i, onaj, i nađem ih, naravno, i onda onaj, nekako Totalno drugačiji ona imaš i... Zaista se pa, mogu naj, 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 najgore stvari u životu vidjeti pozitivnim aspektom. E, I to je taj aspekt duše. Duša drugačije gleda nego mi. I sjećaš se, mi mislim da si ti bila na master tečaju kad smo bili pomogli ženi koja je sina izgubila. sjećaš? Da, da. da. Ono je bilo je. Evo, isto se naježim. <laughs> ja sam kad se naježila. primjer. Da. Znači, nekad ljudi misle ja. ma nema, ovo, od ovoga nema crnije. Ja. Znači, tu nema pozitivnog aspekta. Zaista, taj, taj aspekt ljubavi kao pozitivan aspekt, uh, on uvijek postoji i on je taj blagoslov. Da. I neshvatljiv je nekad ljudskom umu, međutim, možemo ga pronaći u svom srcu. Da. E, to je, to je pointa, čini mi se. Znači, mind je definitivno limitiran, ali srce je to nekako neograničeno koji daje tu veću vrijednost i neki kvalitet života. Da. <laughs> e, s obzirom da znam da, da putuješ i da ti je vrijeme ograničeno, evo, reci mi samo za kraj, šta je to po tebi najvažnije? Znači, što bi de, e, gledatelji mogli da koriste znači, 5 minuta, u trajanju od 5 minuta e, dnevno u periodu od sedam dana, a što bi im donijelo rezultat. Jer danas se i nauka slaže da male promjene svaki dan definitivno mogu dovesti do uh, o, rezultata. rezultata. Znači, šta da. je ta tvoja uh, vježba pet minuta dnevno? Pet minuta dnevno. Znači podsjetio me naš veliki dakle, učitelj Mođi što smo pričali. Mm -hmm. Da pet minuta dnevno uh, čovjek uh, sjedne u miru. U početku samo sjedne u miru uh -huh. i promatra svoje misli. Promatra svoje tijelo, ali ni, ni za što se ne veže. Uh -huh. okay, uvijek se vratim natrag i samo dišem i opuštam se. I samo dišem i opuštam se. I što god da mislim nije važno, vratim se natrag u svoj udah i izdah. I samo osjećam udah i izdah, opuštam se. Pet minuta na dan, to bi dovelo takve te bliceve, klikeve, klikove, šire slike, intuitivnih uvida, drugog osjećaja kojeg ne možeš pronaći dok si u umu. Znači nekih drugih frekvencija, da tako kažem, ali zaista da, zato što naš um uđe u druge frekvencije. Inače smo kroz dan stalno u tim beta, beta frekvencijama, beta valovima. I dakle, to bi bilo sasvim dovoljno. Kasnije se to može provesti i kroz neku laganu šetinju ili boravak u prirodi ili na bilo koji način kroz dan da samo ostaješ prisutan, da tih pet minuta počne biti deset i petnest ili možda više puta u danu, da si samo svoj udah, izdah i samo opuštenost u tijelu, a sve drugo je nešto što se dešava, ali to nisi ti. Da. Super početak za svjesnost, za, za svjesni život, da se napravi taj razmak od svojih misli. Tako da u biti i u danu se mogu onda hvatati kad krenu misli koje, obično se ljudi hvataju za, za te misli, jer dakle. jer je to njihov identitet. A onda kad kažeš, e, stani, stani, ne, to su samo misli, onda definitivno kreće skroz nešto. Tako, dakle. čak i od nešto. emocija. Da stalno znaš da postoji jedna stalnost u tebi, a da su sve emocije zapravo isto, samo jedna, jedna, prolaznost, jedna varka. Da. Super. Hvala ti na tome, eto, dragi slušatelji. Znači, pet minuta dnevno, uh, a niti na vježba je, posmatrajte uh, svoje misli, pet minuta dnevno i vidite za sedam dana šta će se dogoditi. <laughs> hvala ti puno na ovom na ovoj epizodi ja sam preletla na kraju pitanja tako da ovaj prošli smo možda trećinu pitanja pa ćemo ostatak ostaviti za neki drugi put može za neki drugi Eto. podcast da pače. i mi puno da. ti hvala i stvarno ti želim se najbolje i puno puno uspjeha Eto. hvala tebi zaista na ovom ugodnom i korisnom razgovoru odlično, čao <laughs>